Uz činjenicu da su psi korisni i dobri za odrastanje djece, najbolji psi za djecu su također zabavni i uveseljavaju cijelu obitelj. Djeca svakako zahtijevaju posebnu pozornost kod odabira kućnih ljubimaca. Koje karakteristike čine najbolje pse za djecu i obitelj? Psi za djecu su prijateljski nastrojeni, nježni prema djeci, tolerantni i zaigrani. Prije nego krenemo s listom, želio bih navesti kako mi izrada korisnih i kvalitetnih video zapisa uzima puno vremena, te da možeš podržati moj strastveni trud i rad na dobrobiti životinja izdvajanjem koje kune, dinara ili eura putem linka u opisu videa. Ako nisi u mogućnosti izdvojiti novčani iznos, ne brini jer ja volim sve koji vole životinje, te veoma cijenim što gledaš moje video zapise i hvala ti za pretplatu na moj kanal. Pogledajmo sada u listu top 10 najboljih pasmina pasa za djecu i obitelj. Na 10. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Mađarska vižva. Mađarska vižva je izuzetno osjećajni pas koji najviše želi da bude voljeni član obitelji. Idealan je za obitelji koje mu mogu pružiti neograničene količine pažnje, ali i fizičke aktivnosti. Mađarske vižve su ljubazne, odane, energične, tihe i nježne. Ovi psi su prijateljski i brzo se povežu s vlasnikom, drugim psima i strancima. Jako su vokalne i raznim zvukovima će vam dati do znanja što se događa i kako se osjećaju. Za svaku pažnju, ovi psići će vam vratiti dvostruko svojom ljubavlju. Iako se mađarska vižva psi preporučuju kao odlični psi za djecu, nabavite ove pse kada dijete ima iznad 6 godina. Zašto? Pažnja koju zahtijevaju može biti previše za malu djecu. Kod šetnje i igre pripazite da ne potrče za pticama i manjim životinjama. Na 9. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Bostonski terijer. Bostonski terijeri su maleni, slatki i mišćavi psići koji su dobili naziv američki gentleman. Oni su elegantni kućni ljubimci koji imaju prijateljsku narav i super se slažu s djecom. Bostonski terijeri su živahni, nježni, inteligentni i prijateljski. U većini slučajeva bit će jako dobri, ali ponekad mogu biti tvrdoglavi. Ipak, dobri su za početnike, život u stanu i kući, te osim djece mogu biti dobri kućni ljubimci za umirovljenike. Na 8. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Border Collie. Border Collie je prvenstveno služio kao pas za okupljanje i kontrolu stada. Ipak njegove prijateljske karakteristike, energičnost, agilnost i inteligencija čine ga popularnim izborom za kućne ljubimce, pseće sportove i terapijske pse. Jako su popularna pasmina pasa, a najpoznatiji su po svojoj inteligenciji. Posjeduju iznad prosječne mogućnosti i moguće ih je izdresirati gotovo sve, ali definitivno preferiraju aktivan trening i pseće sportove. Border Collie psi su pametni, energični, odgovorni, oprezni i uporni. Čini li ih instinkt za okupljanje stada grubima prema djeci? Njihov instinkt za okupljanje stada ponekad ih natjera da grickaju i love djecu, ali nisu grubi i zapravo su izuzetno zabavni. Kao prijateljski i zaigrani psi mogu biti dobar izbor za obitelji s djecom. Iako se radi o dobrim psima, nisu najbolji za početnike. Njihova količina energije i izdržljivost je neograničena, tako da nabavite ove pse ako ste doista aktivna obitelj. Ako mislite da će vam aktivnost brzo dosaditi, tada ovaj pas nije za vas. Na 7. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Cavalier King Charles Spaniel. Cavalier King Charles Spaniel je vrlo popularno zaigrana mala pasmina pasa. Uz to što su lijepi, oni su i odlični s djecom. Cavalier King Charles Spaniel psi su neustrašivi, prijateljski, društveni, razigrani, ljubazni i strpljivi. Ovi psići naprosto obožavaju pažnju. Oni su kućni psi i ne bi trebali živjeti vani na otvorenom. Izuzetno su prijateljski prema djeci, drugim psima i strancima. Ipak, znaju potrčati za manjim životinjama, tako da ih je potrebno držati na uzici i dvorištu s ogradom. Na 6. mjestu liste nalaze pasmina pasa Irski Setter. Irski Setter je pas koji se prvenstveno koristio za lov, ali njegov lijepi izgled, prijateljske karakteristike i visoka energičnost i zaigranost čine ih odličnim kućnim ljubimcima za aktivne obitelji sve i bez djece. Irski Setteri su živahni, ljubazni, neovisni, energični, druželjubivi i razigrani. Kao što ste mogli vidjeti, imaju jako dobre karakteristike što ih čini pogodnim izborom za terapijske pse u školama, domovima za starije i bolnicama. Irski Setter pas zahtjeva puno fizičke stimulacije i uvijek će veselo biti spreman za akciju. Ipak kao lovački pas, ima izraženiji lovački nagon, tako da ga nikada nemojte na otvorenom ostavljati bez nadzora kako ne bi potrčao za manjim životinjama. Prema djeci, strancima i drugim psima je prijateljski i druželjubiv. Na 5. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Beagle. Slatki i zaigrani mali Beagle psi su izuzetno pogodni za aktivne obitelji sve i bez djece.
vlasnici često izražavaju naklonost prema njima. Zašto? Beagle psi su prijateljski nastrojeni, zaigrani, znatiželjni i odlučni. Dakle, teško je odoljeti slatkim malim psićima koji uvijek njuškaju, hodaju uokolo i zabavljaju sve članove obitelji. I jako se vežu za obitelj, a posebno djecu. Kod tigre pripazite na Beagle jer oni vole skakati i hvatati stvari i igračke, te ponekad ruku vašeg djeteta. Dakle, nadgledajte igru i dajte do znanja psiću da to nije prihvatljivo ponašanje. Na četvrtom mjestu liste nalazi se pasmina pasa Mops. Mops pas je doista kućni ljubimac kojim ne možete pogriješiti ako tražite psa za dijete koji nije prezahtjevan. Radi se o malom, prijateljskom i odličnom kućnom psu. Mops psi su inteligentni, tvrdoglavi, društveni, razigrani, pažljivi i tihi. Oni obožavaju biti u centru pažnje i doista je riječ o maloj mazi. Ipak ako imate dijete koje želi psa koji će se s njim igrati u dvorištu, tada Mops nije najbolji izbor za vas. Mopsi su ponekad tvrdoglavi i nezainteresirani za pseće igre. Sada slijede top 3 najbolje pasmine pasa za djecu, pa krenimo! Na trećem mjestu liste najbolji pasmina pasa za djecu nalazi se Poodle pas. Poodle pas je odlični za početnike, prijateljski, pametni i zaigrani pas koji obožava djecu i obitelj. Od manjih pasa za djecu svakako se isplati razmišljati o nabavi Poodle psića. Poodle psi su pametni, poslušni, odani, oprezni i energični. Poznati su kao lijepi psići koji uživaju u raznim sportovima i druženju s obitelji. Poodle pasmina spada u pse koji se ne linjaju. Dakle, dobri su za sve koji pate od alergija na pseću dlaku. Također, dobri su ako ne želite dlake po kući i odjeći. Na drugom mjestu liste najbolji pasmina pasa za djecu nalazi se pasmina Labrador Retriever. Labrador Retriever pas svakako je izuzetno dobar za sve obitelji sve i bez djece. Radi se o većim psima koji su izuzetno zaigrani, energični i prijateljski nastrojeni psi. Labrador Retriever psi su prijateljski nastrojeni prema svima, miroljubivi, druželjubivi, privrženi, energični i razigrani. Ovo je jedan od najboljih obiteljskih psa na svijetu s kojim ne možete nikada pogriješiti. Oni ne samo da vole djecu, već i uživaju u svakom trenu provedenom s djecom. Sada slijedi najbolja pasmina pasa za djecu i obitelj, spremni! Najbolji psi za djecu su psi pasmine Zlatni Retriever. Zlatni Retriever je veliki, nježan i dobar pas koji voli ljude i voli pomagati ljudima. Izuzetno su osjećajni i energični, tako da nikada neće odbiti igru. Zlatni Retriever psi su prijateljski nastrojeni prema svima, samouvjereni, pouzdani, razigrani, ljubazni, pametni i odani. Dakle, djeca, vlasnici i poznanici naprosto obožavaju ove velike krznene pse. Ako ste aktivna obitelj i želite većeg psa za dijete, tada je ovo pasmina za vas. Oni zahtijevaju pažnju, tako da žele konstantno biti s obitelji. Dakle, djeca svakako zahtijevaju posebnu pozornost kod odabira kućnih ljubimaca. Nisu sve vrste pasa podjednako dobre za djecu. Najbolji psi za djecu mogu pomoći djeci da budu odgovornija, suosjećajnija, imaju bolje socijalne vještine, te da im nikada nije dosadno. Ako sam propustio određene pasmine, imate prijedlog ili želite podijeliti s nama neke informacije, svakako vas pozivam da ostavite komentar. I na kraju, ako podržavaš moj rad i volio bi pomoći, u opisu videa nalazi se link gdje možeš poslati koji dinar, kunu ili euro preko PayPala. Također možeš ostaviti i poruku koja će biti pročitana na kraju sljedećeg videa, naravno ako je primjerena. Puno ti hvala i cijenim što podržavaš moj rad. Ako si ne možeš priuštiti novčani iznos, ne brini, sav moj rad je besplatan, te mi već i samo gledanje videa i pretplata puno znači. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najpametnijih, najobojitijih, najagresivnijih, najopasnijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Ako ti je video bio koristan i dobar, klikni like i pretplati se kako ne bi propustio nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!